Bivši direktor Sanitata danas je jedan od dva direktora gradske tvrtke Čistoća, Tomislav Tabak, koji je na tu funkciju došao upravo zahvaljujući prijedlogu čelnog čovjeka Dustre, navodno prelazi u HDZ. Upitali smo Željka Raguža kakav je trenutan položaj Tabaka u Dustri. Pa kakav je bio do sada, a bit će tako i u budućnosti, što god to znači. A on se zapravo na neki način i kada je na moj prijedlog i postao zapravo direktor, jer sam ga smatram kvalitetnim kadrom, smatrao da eto ima nekakvu potrebu se učlaniti, iako mi je rekao na početku, Željko, mene politika nimalo ne zanima i zaista on nije ni bio aktivan, niti ga ikad iko prisiljavao da dolazi na nekakve sastanke ili tako što. On je, njegov zapravo status je zamrznut što tiče članog članstva, jer kako čovjeka nije to nikad ni zanimalo. Tabaka, kako navodi, poznaje još iz doba kada su zajedno radili u Agrokoru, pa vjeruje kako odlazak iz njegovih redova neće narušiti njihov odnos. Tako da smo mi bili dobri tada, bili smo dobri u političkom životu i bit ćemo dobri sutra, bez obzira na gdje ko se nalazi o što se toga tiče, da nema nikakvih prijepora među nama. Po pitanju drugog imena koje kruži kuloarima, riječ je o bivšem pročelniku upravnog odjela za promet Đuru Šutalu, no tu je pak priča nešto drukčija, pa navod o njegovom odlasku Raguž jasno demantira. Pa ne znam uopće ko plasira takve informacije, gospodin Šutalo je i dalje član stranke, tako da bit će sigurno kod nas je, ne znam, u zadnjih godinu dana 50 ljudi došlo, 50 ljudi otišlo. Sad govorim, karikiram, netko je pošao na fakultet u Zagreb, neko je se, ne znam, posvetio više obitelji pa nije tu, netko drugi je došao, koliko to nekoga zanima ili što mene zanima u ostalim strankama, nije im uopće briga. No, priča postaje zanimljiva tek zbog neslužbene informacije kako bi oba imena Dubrovačku stranku trebala napustiti upravo zbog prelaska među vladajuće, odnosno u redove HDZ-a. Pa ja nisam dobio takve informacije, ali ne mogu ni demantirati nešto što se sutra može dogoditi. Tako da još jednom ponavljam, Dustru je otprilike na početku izgradilo 30 ljudi, to su oni koji se neće mijenjati, a za svih ovih, ne znam, blizu ostali 400, hoće li sutra poć, doć, tako dalje, svakome slobodno na volji gdje god želi da ide, ako želi kod nas doć, dobro je došao, ako želi otići, mi ga u tome nećemo sprečavati, svaki ide tamo gdje smatra da nekakve svoje ciljeve ili svoje ambicije može ostvariti. Cijela priča, ukoliko se ona i realizira, neće, kako navodi Raguž, poljuljati stabilno stanje njegove stranke. Stranka funkcionira dosta stabilno, mi smo već stalni sudionik političke scene u vlasti proteklih 10 godina, tako da je bilo tu i prije i dolazaka i odlazaka i uvijek se postavilo pitanje da li će nešto destabilizirati, nas ne može ništa destabilizirati, na nama je samo da budemo dobri, da radimo kako smo radili do sada, to jest još i bolji i onda neće biti problema. Na ovu temu smo kontaktirali i Tabaka i Šutala, no Tabak na naše pozive nije odgovarao, dok je Šutalo kazao kako nema što za reći, jer će na tu temu u dogovoru s njim istupiti isključivo čelni čovjek Dustre. Hoće li se nova politička križaljka uistinu realizirati, ali i što će ona točno povući za sobom, preostaje tek vidjeti.